Dobar dan, moje ime je Dalibor Jakopec, ja sam direktor komunalnog poduzeća Svenkom d.o.o. Svenkom se već 9 godina bavi održavanjem javnih i zelenih površina i održavanjem groblja. Jedna od osnovnih djelatnosti kojima se Svenkom bavi je održavanje javnih zelenih površina. Tijekom godine najviše dana nam otpada na košnji zelenih površina. Održavanje dječjih igrališta također prati i popravak sprava, ugradnja novih sprava, te čišćenje koševa za smeće i prostora uz igralište. Preko 350.000 kvadrata zelenih površina se redovito kosi u gradu. Uz to održavanje cvjetnih gredica i ostale hortikulture također svakodnevno se radi. Pod ostalo održavanje površina možemo navesti i čišćenje divljih deponija, čišćenje ostalih dijelova grada, te čišćenje šetnica i nogostupa. U preostalo vrijeme, odnosno u zimskim mjesecima, Svenkom se bavi i zimskom službom, takozvanom malom zimskom službom, gdje ne čistimo ceste, već nogostupe, pristupe dječjim vrtićima, ambulantama i školama. Za naš grad od velikog značaja je djelatnost održavanja groblja. Uz samo održavanje, koje čini svakodnevno čišćenje i uređivanje groblja, Svenkom se bavi i organizacijom ukopa i ispraćajima. Tijekom godine djelatnici Svenkoma rade na uređenju i prostorija mrtvačnica te zajedničkih dijelova groblja. Ova godina bila nam izuzetno zahtjevna, puno kišnih dana, izrazito ekstremni uvjeti. Uz to pogodili su nas i nevremena, pogodila nas je i poplava. Svi naši djelatnici su aktivno radili i sudjelovali u svim tim akcijama. Odgovornost Svenkoma prema našim građanima svake godine sve izraženija. I unatoč svim izazovima koji su pred nama, cilj nam je i dalje biti na raspolaganju svim našim građanima kako bi naš grad učinili još boljim mjestom za život.